pozna otkud Dragan Zovko u fizičkoj vlasti. Ja shvatim se. Hvala, to pitanje je malo poteško i ne znam, može li čak i gospodin Zovko dati adekvatan odgovor na njega. Ali u svakom slučaju hvala, prije svega pozdravljam svoje igrače i kolege iz upravnog odbora. Zahvalio također medijima koji se odazvali na današnju preskonferenciju i potpisivanju ugovora sa ovim igračima. Ono što želim reći je da, evo, od kad smo krenuli faktički sa radom iz upravnog odbora od prilike neki mjesec dana, da je zaista mnogo posla urađeno. Da smo na neki način pokrenuli stvari oko restrukturiranja samog kluba i njegove kako finansijske stabilnosti, tako i igračke stabilnosti. Ono što smo razgovarali prije svega sa igračima od samog početka, da nam je želja da zaista vratimo rukometni klub Bosna Centrotrans tamo gdje mu je mjesto, a tu je sami vrh bosansko-hercegovačkog rukometa. Ono što me posebno dojmilo danas kad sam upoznao našeg novog trenera je da je spomenuo da je visoko meka rukometa. Ono zaista jeste meka rukometa i ja sam siguran da ćemo mi kroz ovaj mandatni period od 3 godine koji je pred nama zaista to i pokazati i dokazati na djelu. Zahvalio bi se prije svega svim igračima koji su prošlu sezonu iznijeli na svojim leđima i sačuvali donekle obraz samog kluba Bosna Centrotrans Visoko i što su ostali vjerni svom klubu i pored nekih stvari koji možda njima u ovom trenutku nisu zadovoljavajući, ali sasvim sam siguran da će oni ovu priliku uz ovako kvalitetnog zvučnog trenera i neke starije iskusne igrače koji će igrati sa njima shvatiti kao jednu dobru priliku da radi prije svega na svom sportskom usavršavanju i da će nakon ovog perioda koji je kod nama izaći kao mnogo kvalitetniji i mnogo bolji igrač. Evo, toliko od mene, naravno, otvore se za kratko pitanje, ovaj PH tu, jel imate ga namjeru rad za 3 godine? Apsolutno, ako Bog da, možda čak i prije. Hvala.